Rijetko kad se Hrvatska nađe u svjetskom vrhu, ali kad su transplantacije u pitanju, možemo biti ponosni. Sa stopom od 39 darivatelja na milijun stanovnika, Hrvatska je u Španjolsku jedina zemlja na svijetu koja je do sada uspjela ostvariti tako visoku stopu darivatelja, a u prošloj godini porastao nam je i broj darivatelja i broj transplantacija. Najviše darivatelja organa bilo je u Riječkoj bolnici, a najviše transplantacija, njih čak 188 od ukupno 399, obavljeno je u Kliničkoj bolnici Merkur. Ondje nas čeka Ivana Tomić. Ivana, zašto je Merkur u odnosu na druge bolnice tako uspješan? Pa evo, to ćemo pitati moje goste, primarijusa Kocmana i doktora Jadrijevića, koji su ovdje u Kliničkoj bolnici Merkur zapravo pioniri transplantacija i zapravo su započeli s transplantacijama kao jednim pionirskim i na entuzijazmu počivanim programom. Evo, doktore primarijus Kocmane, recite nam zapravo koji je vaš uspjeh? Pa, odgovor je o vašem uvodnom dijelu, znači entuzijazam je ključ. Dobrog rezultata, u biti fenomenalnog rezultata transplantacijske medicine u Hrvatskoj općenito, pogotovo kod nas u Kliničkoj bolnici Merkur. Jasna stvar ovoga, da to zahtjeva entuzijazam ne samo liječnika, znači kirurga, anesteziologa, internista, nego i medicinskih sestara, svi praktički koji su uključeni u taj program, na neki način cijela bolnica diše za taj program. Evo, doktore Jadrijević, vi ste zapravo dosta poznati po tim nekakvim neuobičajenim operacijama. Iz drugih bolnica čak šalju pacijente k vama zato što možda se drugi kirurzi ne usude obaviti te operacije. Je li to hrabrost ili ludost? Pa, transplantacijska kirurgija je u biti vrh praktički cijele kirurgije i to je u biti najkompleksnija i najteža kirurgija. Samim tim i hepatalna kirurgija se ubraja u tako tešku kirurgiju, a s obzirom da smo mi uski centar, onda ja sam imao prilike dvije takve pacijentice koje su dosta bile komplicirane operirati u ovoj ustanovi. Primarius Kocman, upravo se pripremate za jednu transplantaciju jetre. Imali treme, zapravo imali nekakvog straha? Kako se pripremate, kako se sad osjećate? Evo, nekoliko minuta prije transplantacije ste ovdje uživo pred našim kamerama. Pa mogu reći da kad nešto učinite, znači cijeli naš tim je napravio do sad oko 1020-30 jetri ili jetara, mislim. Kad nešto napravite tisući nekoliko puta, onda više nema u tome neke specijalne nervoze. To je rutina. Mi rijetko sad naiđemo na neke nepoznanice i neke čudne puteve. Uglavnom je situacija smirena. Veći je problem u tome da zadnje vrijeme imamo dosta transplantacije. Praktički da je ekipa ona i instrumentarke i svi smo u pogonu 24 sata već dosta dugo vremena. Tako da je to veći problem, da su ljudi neki premoreni. Dobro, mi još nismo, ali ima ljudi koji jednostavno fizički teško podnašaju ovo sve. Evo, hvala vam lijepa na gostovanju u Dnevniku Nove TV i naravno treba naglasiti da zapravo svega ovoga ne bi bilo bez darivatelja i njihovih obitelji koji su spremni zapravo darovati organe, da bi svi oni koji su na listama čekanja dočekali organe i započeli s jednim novim životom. Ivana, hvala tebi i gostima.